Dioklecijan, tu sam se rodija, tu ću i umrit. U ovoj palači što rodi grad. Antonio Bajamonti, città dell'avvenire, grad budućnosti. Volere potere, htjeti je moći. Gajo Bulat, hrvatsko ime, hrvatske ulice i trgovi. Teatar hrvaški. Hrvatski naški jezik u škole za vazda i vike vikova. Ivo Tartalja. Svoj grad i svoju zemlju spoja sam feratom kroz Liku. Ostavija jedinome gradu sve šta sam jema. Kontrafašista, a sudili mi komunisti. Umra je sam. Gleda sam grad kako rese sve dalje i dalje, jer Splitu je samo nebo granica. Splite, 1700 godina ti je tek. Projektom Ovinčan. Belovarošanin se bacija u more u portu i cijeli Split se okupa za Navik. Poteštac se vraća kući. Kroz ova vrata uskoro će ući novi gradonačelnik grada Splita. Sa svog prozora gledat će ovaj grad, pazit ga i mazit i borit se za njega. Ovaj grad bit će mu svetinja, njemu, njoj. Kandidata je puno, kao i želja od uvijek. Njih je 9, a pobjednik samo jedan. Budite s nama i uz nas, najveći politički spektakl u gradu, jer poteštac se vraća kući. Na kraju trke, u samome finišu, svih 9 kandidata naći će se na istom mjestu gdje su svih ovih 27 godina sjedili ljudi koje smo birali za splitskoga poteštajata. A to je veliki studio televizije Jadran 24.6. u petak s početkom u 21.30. Poteštat se vraća kući.